I pozdrav svima ljudi i dobrodošli u još jednu epizodu. Danas ću vam pokazati kako da ubacite mapu u Minecraft. Znači, otvorite svoj Google pretraživač. Evo, skinit ćemo parkour mapu. Budete, na primjer, ako vam se ova sviđa, znači odaberete bilo koju, svaka vam je ista. Evo, speedrun. Uđete u nju. Idete download map. Otvorit će vam se nova kartica. Pričekate i kada je download, dobit ćete ovakav folder. Idete na start, kucate postotak app data i opet postotak, stisnete enter i sad će vam se tu otvoriti puno mapa. Spustite, to jest potražite mapu .minecraft, pritisnete dva puta na nju, idete na saves i sada, znači nećete ovo ubaciti unutra, nego otvorite tu mapu speedrun. Ovaj folder koji je unutra bit će uvijek jedan, prevučete ga i ubacite u svoj Minecraft. Da to možete izgasiti. Palite svoj Minecraft. Ajde. Play. Vidite. Idete na igraj sam. Spustite se do dna. I na dnu će biti vaš taj parkour. Sjednete igra da brani svijet. I to je bilo to. Evo ga. Uspješno ste skinuli mapu. Ostavite like. Obavezno se subscribe-ajte na naš kanal. Hvala vam što ste gledali ovaj video. Vidimo se u sljedećem klipu. Ćao!